Poštovane odgojiteljice, odgojitelji, učiteljice i učitelji, nastavnice i nastavnici, ravnatelji, stručni suradnici, predstavnici udruga, institucija, lokalne samouprave, dragi gosti i prijatelji, dobrodošli na prvu Infinity Sen konferenciju 2026. u sklopu 6. godišnjice Infinity festivala. Na samom početku pozdravljam našu izaslannicu župana, njegovu zamjenicu, gospođu Tanju Novak-Golubić, našu gradonačelniku gospodina Josipa Bilanđevu, direktoricu turističke zajednice Sjeverna Moslavina gospođu Danijelu Belak, naše uvažene predavače i sve vas već spomenute dragi gosti i sudionike koji ustrajno radite na inovativnim pristupima obrazovanju. Posebno moram istaknuti ovdje s nama i predsjednica udruge Muza i predsjednik udruge FABO koji će imati radionicu i zaista sam sretna i zadovoljna što ste uspjeli doći i biti ovdje danas s nama. Zato što, evo, veliko mi je zadovoljstvo vas danas u dvostrukoj ulozi ravnateljice Centra za posjetitelje i predsjednica udruge Sferija Garešnica pozdraviti u našem centru. Već dugi niz godina surađujemo s ove dvije udruge. FABO nam je, mogu tako reći, oni su nam mentori zapravo bili za cijelo ovo vrijeme, tako da smo zaista zahvalni na svemu što smo naučili. Evo, zajedno otvaramo prostor za razgovor o temi koja je važna svima nama koji radimo s djecom i mladima, a to je kako približiti znanost novim generacijama. Prošle godine Međunarodnu konferenciju Znanost spaja ljude u sklopu 5. IFA uspješno je organizirala udruga FABO. Zahvaljujući tom iskustvu pokazalo se koliko je važno stvarati prilike za susrete ljudi koji vjeruju da obrazovanje, znanost i zajednica mogu zajedno mijenjati društvo na bolje. Ove godine odlučili smo napraviti sljedeći korak. U želji da dodatno osnažimo lokalni ekosustav institucionalnog i izvaninstitucionalnog odgoja i obrazovanja, organizaciju konferencije preuzeli smo sami, ali i dalje vođeni istom idejom. Povezivati ljude, razmjenjivati iskustva i stvarati nove prilike za suradnju. Vjerujemo da se znatiželja ne mora propisati nastavnim planom, ali se može potaknuti. Vjerujemo da svako dijete ima potencijal za istraživanje, stvaranje i postavljanje pitanja. I vjerujemo da upravo vi, odgojitelji, učitelji, nastavnici, edukatori i popularizatori znanosti, imate ključnu ulogu u tome da se taj potencijal prepozna i razvija. Današnja konferencija zato nije zamišljena kao niz predavanja koje ćemo samo poslušati. Ona je prilika za susret, prilika za dijalog, za razmjenu ideja i stvaranje novih partnerstava. Želimo otvoriti prostor u kojem ćemo učiti jedni od drugih, prepoznati izazove s kojima se susrećemo i zajedno tražiti rješenja. Jednako su važni i razgovori koji će se voditi tijekom pauza. Ja bih rekla možda i važniji od ovih nekih službenih i stručnih stvari. Tada nastaje nova poznanstva i ideje koje će se iz današnjih susreta pretočiti u učionice, vrtiće, udruge i naše lokalne zajednice. Ali prije središnjeg dijela programa obratit ćemo se i predstavnici organizatora i naši uvaženi gosti. Za početak pozivam direktoricu turističke zajednice Sjeverna Moslavina, gospođu Danijelu Belak, da vas pozdravim. Još jednom dobar dan svima. Dobrodošli u Garešnicu, dobrodošli na 6. Garešnica Infinity Festival. Evo, turistička zajednica je podrška udruzi Sferija, jedan od organizatora, evo već 6 godina našeg IFA. Evo, još drugu godinu za redom naš Garešnica Infinity Festival traje 2 dana. I to je odlično, lani smo imali jednu konferenciju u suradnji s udrugom. U stvari bili smo domaćini udruge FABO, znanost spaja ljude. Evo, ovo je prva u našoj organizaciji konferencije, nadam se da će biti takvih i u buduće. Želim vam, evo, da se ugodno osjećate, da bude ovo lijepo ovako sve, da se dobro družite, da izmijenjate svoje iskustva. Nadam se da ćemo vas vidjeti i sutra
radujemo se tome, imamo preko 50-ak radionica i vjerojatno će biti veliki broj djece, veliki broj posjetitelja. Evo, za sve je to zanimljivo, za sve je to nešto i da nauče. Poziv svima, dođite i sutra na naš Garešnica Infinity Festival. Evo, hvala vam lijepo. Molim i gradonačelnika da vam se obrati prigodom riječi. Dobar dan svima, sve srdačno pozdravljam sve vas, znanstvenike, predavače, učitelje, odgajatelje, sve vas mentore, sve drage sugrađanke i sugrađani. Evo, zaista je veliko zadovoljstvo da evo danas imamo ovakvu jednu konferenciju u našem gradu. Zbog toga me je drago pozdraviti i zamjenicu župana. Ovo je jedna nova prigoda u našem gradu, nova konferencija. Prošle godine smo već imali jedno, međutim, evo povodom 6. GIF-a koji se organizira u našem gradu. Kako približiti znanost novim generacijama, zaista je tema koja nudi puno pitanja i to jednostavno traži zaista jako puno napora. Ono što ovdje imamo danas i naše predavače, ja bih se zahvalio njima što su došli podijeliti i svoje znanje i svoje iskustva. Dakle, svima vama, isto tako hvala i našim organizatorima, naša Margareta, Udruzi Zverija, svim članovima, hvala i Danijeli, isto tako hvala i svima vama na dolasku, evo, želim svima, dakle, ugodan, inspirativan i sadržajan. Hvala. Sada pozivam zamjenicu župana, gospođu Tanja Žalobin-Golubić, da vam se obrati te proglasi Infinity STEM konferenciju 2026. Poštovane dame i gospodo, poštovani gradonačelniče, predsjednice, direktorice turističke zajednice, dragi organizatori, predavači, nastavnici, odgajatelji, odgajateljice, evo, pozdravljam vas u ime Bjelovarsko-bilogorske županije, prenosim organizatorima čestitke na organizaciju ovog Infinity festivala od strane župana Marka Marušića, koji evo svima vama želi ugodno i inspirativno druženje kako danas, tako i sutra. Evo, mi se zaista ponosimo Garešnicom i ovim festivalom, jer evo Garešnica pokazuje kako se dobre ideje pretvaraju u stvarnost. Dokaz tome je i ovaj prekrasan centar, dokaz je tome i ovaj vrlo vrijedan festival koji evo potiče na neki način da znanost postane popularna, da bude zanimljiva i da bude privlačna prvenstveno onim najmlađima. Evo, zaista Garešnica ovim festivalom je jedan značajna točka na znanstvenoj karti Hrvatske i evo, pošto je šesti dan ovog festivala, to govori puno da ovaj festival ima smisla, da ima svoju publiku, ali isto tako da ima i otisak u našoj zajednici. Evo, zahvaljujem također organizatorima što pomažu i nama koji nastojimo da obrazovanje bude suvremeno, da obrazovanje i naše škole budu mjesta gdje će se zapravo znanje i iskustva, bez obzira da li je sredina manja ili veća, da će znanje biti danas dostupno svima, tako da evo, nadam se da će i ovogodišnje izdanje festivala potaknuti mnoge mlade buduće genijalce da se opredijele za nekakve znanstvene smjerove, jer Garešnica zaista se može ponositi sa brojnim uvaženim genijalcima, kako prošlosti, tako vjerujem da će otključati potencijal i nekih budućih mladih znanstvenika ili genijalaca u nekom drugom smislu. Evo, želim vam uspješan festival organizatorima, a svima vama, evo, da sa ovog Infinity festivala bude dodatno obogaćeni iskustvima, novim poznanstvima, a vjerujem i inspiracijom. Evo, na kraju ne preostaje ništa nego da proglasim 6. Garešnica Infinity festival otvoren. Pred nama su predavanja i teme koje povezuju popularizaciju znanosti, umjetnu inteligenciju, astronomiju, iskustveno učenje i razvoj STEM i STEAM kompetencija. Vrijeme je da krenemo u sljedeći dio našeg programa. Prvo predavanje posvećeno je pitanju koje je temelj svega o čemu ćemo danas razgovarati, a to je kome, kako i zašto popularizirati znanost.
Izuzetno mi je zadovoljstvo i velika čast predstaviti našeg prvog predavača, doktora znanosti Marka Hošića, stručnog savjetnika na Institutu Ruđer Bošković, koji kroz svoj rad aktivno i kontinuirano doprinosi popularizaciji znanosti i razvoju programa kojima se znanstvene teme približavaju široj javnosti. Danas će nam pomoći bolje razumjeti zašto je popularizacija znanosti važna, te kako njen stvarni učinak možemo prepoznati i mjeriti. Pozdravimo doktora Marka Hošića. Dobar dan svima, hvala na pozivu. Iako je ovo najavljeno kao predavanje, mi to više možda ovako kao uvod u diskusiju koja će biti iza, odnosno ovaj strukturirani dijalog koji će voditi Roberto. Cilj zapravo ovog mog izlaganja, ne predavanja, je pokazati vam možda neku našu perspektivu sa Instituta Ruđer Bošković, kako mi gledamo na popularizaciju znanosti i kako smo zapravo zadnjih 20 godina, kako smo aktivni u tom području prilagođavali svoje aktivnosti i potrebama